Ja bi danas ovdje kad smo se okupili samo dvije riječi da rečem. Odnosno, da pozovemo one koji su pred izbore stali ovdje i rekli mi ako dođemo na vlast neće se praviti male ove elektrane ili šta li. Doći sad ih nigdje nema. Dođoše na vlast, a mi i dalje smo ovdje. Pa ih molimo ono što su obećali neka ostvare. Da ih ne prozivam, oni znaju koji su bili i da ih prozovem. I Dritana i Vlada Martinovića i Dritana Abazovića. Nek dođu fino ovdje i... Pa, sad, koji još bija i ono? Bija i Zogović i Bojović. E tako, i Zogović i Bojović i svi neka dođu ovdje i neka kažu ono što smo rekli, nema da se pravi više i vi građani ste slobodni. I nek se drže riječ, je to toliko. E.